Poštovani gledatelji, dobrodošli u Svjetla pozornice i ovoga puta plovimo kazališnim vodama. Sa mnom je večeras u društvu kazališni redatelj Krešimir Dolenčić. Dobrodošli. Dobar dan, dobra večer. Dobra večer. I naravno, naš razgovor započinjemo s legendarnom Bambinom. Riječ je o hit dijelu, pa prije svega o kakvom je doista mjuziklu riječ, jer privukli ste velik broj posjetitelja i jednostavno kazalište je oživjelo. Pa, drago mi je to čut da je legendarno, jer evo godinu i pol zbog COVID-a nije mogla predstava ići, jer je velika, jer u njoj sudjeluje puno ljudi, zbor i ovaj orkestar i bend Nenov i solisti i tako dalje, i sve skupa sigurno 70 ljudi sudjeluje u toj predstavi. Odigrana je kad je izašla odmah jedno 13 puta, a bilo je prodano još 15 predstava, najmanje, onda smo morali se zaustaviti, naravno. Pa to je musical pravi splitski, to je nešto što nakon splitskog akvarela i Tijardovića, ja sam zapravo već dugo godina raznim intendantima nudio nešto što bi bilo Split 80-ih. Jer je to jedno toliko brdo hitova, to je nevjerojatna količina ovoga talenta koji je u tom trenutku tu vladao, naravno svi znamo, jel? Ban, Belan, Dino, Dživu, mislim... Split 80. Ne možeš uopće, jel? I, i Srećko je Šestan intendant se zapravo iste sekunde je rekao da. Zatim smo Ana i ja, moja žena Ana Tonković Dolenčić, koja je autorica teksta i libreta, smo razgovarali kako sad s tim ono, i naravno Ana je došla do, da najbolje da idemo sa Belanom, sa jednim, sa đavolima, i tako smo, kako je Belan i naš prijatelj dugogodišnji, kako je sa Nenom, Neno igrao u mojem prvom akvarelu, Neno i Teddy Spalato su igrali Johnnya i Willija u prvom akvarelu 91. i tako, onda smo se krenuli radit. I točno se sjećam trenutka kad smo u Zagrebu išli doma nakon neke predstave, i veli Ana, znaš što sam ja mislila, veli šta je? Pa Bambina je tanker koji se radi u škveru, i taj škver i ta legendarni splitski škver 80 je zapravo otvorio cijelu priču koja mislim da je izvanredna. Tako je pomalo to nastajalo, napisalo se, songovi su legli izvrsni kada su pisani za ovo, to su sve vrlo poznati songovi Đavola i Nene Belana. Đavoli su se savršeno uklopili. Savršeno su se uklopili. Tako su nastali sva ta lica, karakteri ovoga, od ravnih njiva, radničkog dijela Splita do Meja, od korumpiranih direktora do predsjednika sindikata, do Pajde, do svih mogućih unutar čega se plete jedna lijepa ljubavna priča. Svi mi koji smo gledali Bambinu, pitamo se gdje je ta tajna, jer riječ je o ozbiljnoj temi, ali jednostavno sa tim svim duhovitim elementima dobila je neku svoju čar, neku svoju posebnost. Jeste li o samom uvodu znali da će ta predstava doći do tolikog broja publike? Pa, ja sam nekako, gledajte, hrvatski musical je rijedak, a ovaj je već u startu imao jednu pogođenu stvar, a to je ta glazba koju svi znamo. Tako. Priča je, kažete, ozbiljna, da, ali znate što, Split je jedini grad na svijetu koji je u stanju od najozbiljnije teme napraviti kvalitetnu zafrkanciju i dobru. I zato ja ovdje obožavam biti i raditi. Tako da mislim da je to zapravo neki logični nastavak. Ako ćemo pravo, i splitski akvarel je jedna vrlo ozbiljna tema. Radi se o malom siromašnom puku, varoškom, o jednoj malenoj priči Tonča i Marice koji ne može kupiti krevet da bi se mogao ženiti, da bi mogao nešto dati toj Marici, nema ništa. Dakle, jedna vrlo zaogrnuta u to operetno musicalsko duho što je ovoga sjajno i što smo mi pokušali u Bambini napraviti. To se u Splitu može. Ali mi iz predstavu završavamo, ljudi moji, ovo ima samo u teatru, da radnicima ostane posao i da se vrate pare. Gdje vi vidite tu posebnost u gradu Splitu? Već ste i prethodno medijima isticali da je u toj predstavi istaknuto da Split ima dušu, da je sačuvao dušu. Da. I kad stignete
ovdje kod nas. Što to osjetite možda posebno kada ste i uključili u samu radnju i zbog toga možda sama ta predstava istaknuta? Ja sam imao tu sreću da sam počeo vrlo rano u Splitu kao još ono mladi redatelj za vrijeme intendanta Ivice Restovića, kao redatelj ogromne jedne predstave Hofmanove priče, pa je došao taj legendarni akvarel koji sam onda radio dva puta. Ali neću vam puno opisivati, nego onako kad tih godina, 90-ih, pa kasnije, onako kad bi čovjek došao u Split, sve odjedanput bilo dobro. Eto tako. Možda to vi sad, Splićani, nećete ovoga razumjeti. Ali meni je, ja kad dođem ovdje, meni je dobro. Meni je sve dobro. Ovoga, idem po gradu i nekako se osjećam beskrajno doma. Fantastično. I sad se... Ne znam opisati, možda ću jednog dana nešto opisati o tome, ali tako se rodila i Bambina. Mislim, o to, taj musical je, takav musical je, dakle, to se zove jukebox musical, da uzmeš na postojeću glazbu ovo, pa ja ne znam je li on moguće ovdje bilo gdje drugdje, zato što on tu postoji, živi, te pjesme su tu, i bendovi su tu, to su uvijek nekako... sve, to je grad u kojemu se to može dogoditi. To nam je drago čuti. Tako se i razvija scenarij za film oko Bambine. Evo, to sam sad rekao i nećemo dalje o tome ništa govoriti. Kad vratite pogled unatrag i gledajući kako se uopće ova radnja oko Bambine razvijala, jesmo li mi bili spremni za ovaj musical, za ovakvu formu? Jesu li naše daske spremne za ovakve hitove? Je li ovo iznenađujuće susresti svu ovu radnju, govorimo o 70-ak ljudi koji su prezentirali samo Bambinu? Pa nije, pa to je veliki ansambl HNK Splita koji zaslužuje i koji radi i veće stvari, i velike opere, sjajne opere ovog ljeta su stvarno napravili ovu Kavaleriju Rusticanu, to je bila možda jedna najljepših predstava što sam ja gledao, na televiziji sam ju gledao, ali u Splitu, u režiji Jelene Bosančić. Mi ovdje imamo tek jedan dio zbora splitskog, ove škverane i susjede sa ravnih njiva, koje su sve redom fantastične, divni ljudi koji su napravili jedne svoje male uloge, karaktere, kvalitetne i dobre. Mi ovdje imamo dio velikog orkestra, to nije cijeli orkestar, za koji je maestro Dešić napisao, ovoga član inače benda, Nenovog, aranžmane za te stvari. Imamo ovo, dakle, to je normalna stvar da se radi i u Splitu opereta, musical uvijek imaju mjesta i uvijek imaju publiku. A priprema predstave u pandemijskim uvjetima, koje su bile otežane okolnosti? Pa i nisu bile otežane okolnosti, zato što smo mi to radili, to je bila veljača 2020. predstava izašla, a u prosincu 19. i siječnju 20. nije još bilo zapravo takovih problema. Tako da smo mi vrlo elegantno zapravo izašli, u zadnji čas odigrali 3 generalke i 10 predstava i morali stati. Bilo je, koliko znam, prodano još 15 punih kompletno. I kako, naravno, gledate na taj odnos među glumcima? Svi mi ovako sa strane, kad bacimo pogled, imamo osjećaj kao da su svi kliknuli na prvu. Imate li vi možda takav dom? Da, imam i ja taj takav, jer ih sve jako dobro poznajem od prije. Nisam sa Perom Eranovićem, sa Stipom radio ove sve druge znam od prije, ali to su sve ljudi kojima je to u genima, u krvi, kako bi rekao. To je pjevati Nenu Belana na pozornici HNK Splita unutar priče koja se događa u škveru, ravnim njivama, na mejama. Pa ako si se tu rodio, pa stvarno ti, a i glumaci ili pjevač, sve ti je jasno. S druge strane, znamo istaknuti u posljednje vrijeme da je teško zainteresirati publiku, da je teško je privući, da dođe u kazalište. Imate li vi taj osjećaj da publiku možda u manjoj mjeri zanima ono što se događa u kazalištu, na samoj pozornici? U kojem smjeru idemo po tom pitanju? Pa ja se ne bih složio da publiku to manje zanima. Kazalište, ja mislim, ima jednu svoju veliku šansu. Znate, nakon, u sve ovaj virtualni svijet koji je beskrajno napredan i tehnologija koja nam omogućuje već danas da zapravo stavimo nešto na oči i da smo u holografskom prostoru kompletnom napravljenom gdje god želimo biti na svijetu. Imati u takvom svijetu
živog čovjeka ispred sebe koji ti nešto govori, pjeva, nasmijete, rasplačete uživo, pa je jedna divna ekskluziva, je jedna prekrasna stvar, jedna vrlo vrijedno je to da imaš nekoga da ti pripovjeda tebi ovoga, tom trenutku u kazalištu i da to za svojih sat, dva, tri zapravo nestane i neponovljivo je. Kazalište je neponovljivo. Ne možeš ga premotati, svaka predstava je uvijek drugačija. I s te strane ja mislim da publika voli ići u kazalište i vratit će se publika u pune dvorane. Ja mislim da bi pune dvorane, što se mene tiče, sutra proglasio da se mogu puniti do 100%. Jer poznato je da je virus beskrajno nekulturan i da u kazališta vrlo rijetko zađe i da se niko nije zarazio u gledalištu kazališnom. A i kako bi, dođeš, lijepo sjedneš, ugasi se svjetla, ti gledaš predstavu, poslije daš, mislim, nije to stvarno nimalo, svaki autobus je rizičnija ovoga mjesto od kazališta ili bilo koje drugo mjesto. Tako da ja mislim da kazalište ima jednu, teatar ima veliku šansu, posebno ovako jedan HNK Split koji je dobro ustrojen, kvalitetno složen, zaslužuje svaku pažnju svih gradskih otaca, politika i ovoga onoga, jer je to zaista centralno mjesto kulture Dalmacije i jedno od najbitnijih mjesta kulture cijeloj Hrvatskoj. Dakle, nemam ja tu uopće nikakvih problema sa pandemijom, rekao bih. I oni su fantastično radili cijelo vrijeme pandemije. Nešto na videu, nešto ovo spremali predstave, tako da stvarno se osjeća nekakva jako dobra atmosfera. Da, pandemija nije toliko očito utjecala na svu sreću. Kultura dalje živi, kazalište i dalje živi. A kao istaknut kazališni redatelj, što biste rekli u kojem smjeru ide naša hrvatska kinematografija? Je li ona žedna nekih određenih noviteta? Slijedi li neka osvježenja? Veliki broj i glumaca, veliki broj akademija. Što nas novoga čeka? Dakle, ja mogu tu govoriti kao profesor na Akademiji dramske umjetnosti u Zagrebu da stvarno imamo fantastičnih mladih glumaca, stvarno izvrsnih, da izlaze nam ljudi koji su jako posvećeni svojem poslu, koji ne dolaze na tu školu i ne izlaze sa škole sa nekim iluzijama o slavi i bogatstvu, nego doista svoje zadatke kao sve ovo što sam malo prije govorio o teatru, vrlo vrijedno i predano ispunjavaju. I s te strane nam je budućnost jako dobra. Na svakom polju mi imamo sad izvrsne mlade reprezentacije umjetnika i pjevača i svirača i glumaca. Doista imamo i možemo se time hvaliti da smo na vrlo, vrlo visokom nivou. Kakav nam je film? Ja vam nisam dobar sugovornik za to jako. Ja sam ovoga, mislim, ja sam samo gledatelj ovoga filmova i neke stvari su doista zanimljive i dobre i neke serije su mi jako lijepe. Bio mi je Dnevnik malo velikog Perice izvrstan. Bili su mi Nestali, recimo, odlični sad što sam gledao. Ove neke filmove novije nisam stigao. Jedan puno u kazalište. A svi oni mladi ljudi koji se vide na pozornici, na kazališnoj pozornici, kakva je budućnost u Hrvatskoj? Može li se uspjeti u Hrvatskoj? Jer imam osjećaj da svi mladi odlaze u inozemstvo. Što je s mladim glumcima? A gledaj, mladi glumci nemaju oni puno izbora. Oni imaju te naše prekrasne jezike, hrvatske, divne, na kojima ima toliko predivnih tekstova i baštine i suvremenih, pa im je ostati tu ili eventualno negdje, nekad nešto, ali to su rijetki momenti dobiti u nekakvoj televizijskoj ili nekoj koprodukciji ili tako dalje. Premda i toga ima dosta, ne može se sad reći da je malo, ali nije to sad već neko pravilo, nego više još uvijek izuzeci. A kazališta u Hrvatskoj su jako dobra. Ja to stalno govorim. Znate, u svakom trenutku... Kako im uspijeva? Hoću reći ovako, u svakom trenutku u Londonu ili u Engleskoj imaš na repertuaru barem 200 predstava, 200 i više.
od kojih je dobrih i kvalitetnih desetak. Mi u svakom trenutku u Hrvatskoj imamo desetak i više izvrsnih predstava. Od lutkarskih, dječjih, po našim lutkarskim kazalištima, do dječjih predstava, omladinskih predstava, opera, baleta ili dramskih, u svakom času to ima, mi to stvarno imamo. Uz svu našu sustavnu neorganiziranost, jer je taj neorganiziranost sustava zapravo, koji je još uvijek, kojeg bi trebalo onako baš dubinski pročešljati, mi imamo izvrsne i talentirane ljude. I jako je lijepo da dio toga, uvijek dođe na Marulove dane, što će se sad dogoditi opet u Splitu. Ali kažem, to je još uvijek dio toga, ima toga doista puno i to što smo mi mala zemlja, a tako rijetko jedni druge posjećujemo u tom umjetničkom kazališnom smislu, to već diplimo svi mi u kazalištu desetljećima. Velimo, jer svaka premijera i predstava splitska mora biti viđena u Zagrebu i obratno. I vi ste kao mladi umjetnik jedno vrijeme boravili u inozemstvu. Koje ste iskustvo iz inozemstva donijeli u Hrvatsku? Koliko vam je ono pomoglo možda u daljem nekom profesionalnom razvoju? Da, znate što, iskustvo koje sam donio od asvuda, nisam toliko puno radio vani, ali koliko jesam, je da su svugdje svi ljudi isti. Razlikuje se tehnologija, razlikuje se ponekad pristup poslu, ponekad ono što ja jako volim, proba stvarno počne u 10.00, što znači da su u 9.55 svi spremni, a ne počne u 10.10, to ja volim recimo jako, ali kad se nađeš u prostoriji i kreneš razgovarati o nekom operi, dijelu, ovom, onom, onda smo svi isti, onda doista nema razlike među ljudima. Postoji mentalitetu, postoji u prijemu publike, postoji ovako, postoji onako, ali osnovno je, svugdje smo doma. Nadam se da i u Splitu upravo tako probe kreću točno u zakazan termin. Ali kad udari sunce na rivu, onda teško. Onda već neke promjene nastupaju. Da. Naravno, kako ste prethodno istaknuli, u Splitu ste profesionalno aktivni od 90. Je. Točno od te sezone, kazališne sezone 90. Koliko se naše kazalište promijenilo svih tih godina? Eto, kad vratite pogled unatrag od 90. pa sve do dana današnjeg, Hrvatsko narodno kazalište, taj hram kulture u gradu pod Marijanom, je li doživjelo velike promjene? Pa doživjelo je naravno promjene. Promjene se uvijek u takvim, da u kazalištu se promjene doživljavaju sa odlaskom nekih ljudi, nekih stupova i dolaskom novih mladih ljudi koji onda postanu neki stupovi. Dakle, ako sam ja radio sa Zdravkom Krstulović, sa Josipom Gendom, Borisom Dvornikom, ako su bili veliki pjevači u neka ta doba, pa je došla generacija moja, Trpimir, Bruna, Elvis, pa je došla sad opet nova mlada generacija. Mislim, pa to su lijepe stvari. Kazalište nestaje. Mislim, to je umjetnost koja najviše nestane. Ne možeš zapisati, ne možeš tu predstavu, ostane samo u sjećanju, u memoriji, to je zapravo vrlo lijepo. A promijenili su se intendanti, mijenjali su se koncepcije, ali se je nešto osnovno uvijek zadržalo. Mislim, i to je, bilo je kvalitetnijih i manje kvalitetnih sezona, kako to bude svugdje na svijetu. Aktualite, da. Srećko Šestan, što vam je on novoga iznenađujućeg donio? Pa, Srećko Šestan je recimo čovjek s kojim sam imao razgovor da mu objasnim što bi ja napravio oko Bambine ili zapravo oko mjuzikla koji se u Splitu događa 80-ih godina. E pa, taj razgovor je trajao 35 sekundi i on je rekao, ajmo. A to je veliko, eto tako, da. On je momentalno rekao, idemo, kreni, možemo. Tih 35 sekundi je nešto što je zapravo vršak ledenog brijega. To je naše dugogodišnje poznanstvo,
moje povjerenje u njega kao voditelja mnogih kulturnih institucija i kazališta do sada, i u ministarstva konačno, ovoga, i njegovo isto tako vrlo predano hodočašćenje na mnoge moje premijere i predstave koje sam ja u životu imao. Pa dakle, kad ja njega pitam, on meni odgovori, onda se možemo razgovarati u telegramima. Mm-hmm. I trenutno, što, naravno, što se događa, što se kuha na pozornici, što novoga pripremate, evo, u bliskoj budućnosti, da publika može željno očekivati. A u bliskoj budućnosti imam Zagreb, imam 100-godišnjicu Muzičke akademije, gdje se priprema Životinjska farma, opera Igora Kuljerića. To je suradnja Dramske akademije, Muzičke akademije, Likovne akademije i škole za tekstilno-tehnološkog fakulteta. To je onako jedan veliki, zanimljiv, golemi projekt. Zatim imam predstavu Ljubavni napitak koju sam prvi puta radio upravo u Splitu, to sa Tomislavom Mužekom, sa pokojnim Vjekoslavom Šutejom, sa Sandrom Bagarić, jedna predstava koja, i sad ću ju raditi u Ljubljani. A ima tako, ima ovoga... A uspješna suradnja sa Splitom se nastavlja? Uspješna suradnja sa Splitom se nastavlja i evo, veselim se da ću sa maestrom Lipanovićem raditi na Splitskom ljetu sljedećem operu. Jedva čekamo, nemamo što drugo dodati. Tako. Gospodine Dolničić, hvala vam na gostovanju u emisiji Svjetla pozornica. Hvala vama. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu, može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Antibakterijski hand gel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Poštovani gledatelji, toliko od nas u današnjoj emisiji Svjetla pozornice. Gostovao je kazališni redatelj Krešimir Dolenčić. Do sljedeće emisije, lijep pozdrav!